sada u ime europskih konzervativaca i reformista gospodin Callanan. Hvala lijepa. Zahvaljujem gospodinu Samarosu na tome što nas je jutros zabavljao sa tom velikom vizijom Europe. To smatram ironičnim zato što je Grčka daleko više pretrpjela zbog tih velikih nerealnih vizija. Jer federalistički san u Grčkoj je postao prava noćna mora. Mnogi u ovom domu i drugdje sanjali su o zajedničkoj valuti, onom krajnjem simbolu europskog državljanstva. Međutim, nisu bili svjesni troškova do kojih će doći ako dođe do krize. Narod Grčke plaća cijenu ovih pogrešaka. Jutros ste rekli da je vrijeme da uživamo u plodovima Unije. No, možda 3 milijuna nezaposlenih u vašoj zemlji koji počnu razmišljati o tim plodovima će to pomisliti s velikom gorčinom i ogorčenjem. Ono što je važno je da učimo temeljem pogrešaka. U Francuskoj predsjednik Hollande počinje shvaćati koliko katastrofalan može biti socijalizam. To je skoro kao prihvaćanje kapitalizma. Koliko mi je poznato, on se sad naziva socijalnim demokratom, a ne socijalistom. Ne znam koja je zapravo razlika, možda razlika postoji u Francuskoj. U svakom slučaju, njegova vjerodostojnost je sada dovedena u pitanje. Iako zapravo to da ga zovu socijaldemokratom je možda jedna od najljubaznijih stvari koje su o njemu rečene u zadnjih nekoliko dana. U svakom slučaju osuđeni smo na ponavljanje određenih pogrešaka. Jochen Bidner, politički izdavač Die Zeita, pisao je i upozorio na opasnost od supernove u Europi. I ako pogledate i pročitate taj članak, ta zvijezda postiže najveću brzinu upravo prije eksplozije. Moramo voditi računa o smjeru u kojem idemo. Moramo slušati ljude u cijeloj Europi koji traže promjene. Ako ništa ne poduzmemo, izložit ćemo se opasnosti da Europa postane zvijezda koja će eksplodirati. Svjesni smo toga da Europa mora uvoditi promjene. Jedan citat iz nedavnog člana. Neki žele promjene. Moramo se usprotiviti kretanjima koja trenutno postoje, a David Cameron je jedan od onih koji vode u tom smjeru. To je napisala Rashida Dati, članica europskih pučana. Gospodine premijeru, to su one aktivnosti koje bih želio vidjeti u Grčkoj. Sada postoji znak za uzbunu. Moramo biti svjesni toga da postoje apstraktni planovi, a moramo se okrenuti praksi i realnosti. Želio bih se osvrnuti na nekoliko pitanja koje ste spomenuli. Kao prvo, spomenuta je bankarska unija, jedinstveni mehanizam za sanaciju i likvidaciju banaka. Smatramo da je sporazum koji je ostvaren prilično inovativan način za spašavanje europskih banaka i što je još važnije da se zaštite porezni obveznici iz zemalja eurozone i drugih zemalja. Smatram da iako postoje neki elementi koji nisu dobri, moramo voditi računa o široj slici. Vijeće je ovdje uspjelo ostvariti jedan dogovor koji funkcionira i trebamo ga podržati. Osim toga, sljedeći tjedan će se objaviti paket za područje energetike i klimatskih promjena za razdoblje do 2030. To su zapravo smjernice koje se odnose na iskorištavanje resursa u budućnosti Europe. Gospodine premijeru, kao što je Bill Clinton jednom rekao, era velike države je prošla, tako je prošla i era veličine Europe. Moramo biti praktični, moramo biti u stanju reći grčkim stanovnicima da žrtve nisu bile uzaludne. Nadam se da će grčko predsjedništvo podsjetiti Europu i svijet da je Grčka velika zemlja
velike povijesti i naroda i velike baštine. I još bih se nadovezao na ono što je rekao gospodin Svoboda o populističkim izjavama Davida Camerona. Donio sam ovdje jedan naslov iz novina za gospodina Svobodu. Miliband, zaustavite jeftine strane radnike. Čuli ste za gospodina Milibanda, on je član iste stranke iz koje je gospodin Svoboda, istog kluba. Prije nego što počnete napadati gospodina Camerona, možda bi bilo bolje da pometete pred vlastitom kućom. Hvala.